poslušati Pride i Radical Dub Collective. Hvala lijepo, pozdrav svima.
Bio je to prvi prijedlog danas. Radical Dub Collective i pjesma Pride. Prije toga čuli smo se sa Vedranom Menigom iz benda Radical Dub Collective, koji smo čuli se raspao, odnosno više ne postoji. Ali evo, album će svaki čas ipak izaći.